U Stocu je u sklopu sajamske manifestacije Hercegovački plodovi Mediterana potpisana povelja o prijateljstvu između općine Stolac i općine Velika iz Republike Hrvatske. Predstavnici općina naveli su kako je ovo plod suradnje koja traje već 15 godina i da tu naravno nije kraj. Na pitanju kulture, na pitanju, ja bih rekao, jedne gospodarske razmjene u obliku turističke razmjene i turističkog proizvoda iz Stoca prema Velikoj, tako isto tako Velike prema Stocu. Naime, mi u Veliku idemo na manifestaciju najduži stol u Hrvata gdje predstavljamo gastronomiju Stoca, a isto tako nama Velika dolazi na naš manifestaciju Hercegovačkih plodova Mediterana gdje se opet predstavlja sa svojom gastronomijom našem sajmu. Želja mi je da uspostavimo kontakt sa gospodarstvenicima ovdje u Stocu i naravno da napravimo jedan spoj naših gospodarstvenika i vaših ovdje. Možda postoji nekakva i suradnja ili moguća suradnja koju bi mogli poboljšati. Devetu sajamsku manifestaciju Hercegovački plodovi Mediterana otvorio je zamjenik predsjedatelja vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ministar financija i trezora Vjekoslav Bevanda. Meni uvijek radost doći tu, deveti je sajam, ja mislim da sam tri otvorio inače. Meni je, kao što sam rekao, jednostavno entuzijazam taj i kad dolazite negdje gdje je sve bolje i bolje. I vidite da je to preraslo jednu međunarodnu manifestaciju i u fokusu su baš izlagači, vrijedni ljudi koji pokazuju da se može i živjeti od svoga rada i svaka podrška i sajmu i izlagačima i svemu ovome što se danas sutra dešava u Stocu. Sajam je okarakteriziran kao jedinstven u regiji. To pokazuje i činjenica da je dobio status međunarodnog sajma na kojem sudjeluju zemlje iz cijele regije. Mi uistinu pomažemo ne samo u Stocu, već i u svim općinama ovakve i slične manifestacije koje se odnose na poljoprivredu. I rekao sam da nema ni najmanje razloga da se ovakva manifestacija nastavi. A ono što mene osobito raduje jeste taj jedan kvalitativan pomak iz godine u godinu. Evo ja sada i ove godine vidim da je mnogo raznovrsnija ponuda nego što je to bilo i prethodnih godina. Osnovni cilj sajma je olakšati poljoprivrednim proizvođačima da svoj gotovi proizvod mogu izložiti na tržište. Također, kroz dvodnevni sajam omogućena su i predavanja i simpoziji na kojima izlagači mogu sudjelovati. Okupili smo nekih 120 izlagača. Mahom su to izlagači iz Hercegovine, međutim imamo iz Bosne, zatim je iz Crne Gore, iz Hrvatske i Slovenije. Fokus sajma je šipak smokva maslina, odnosno nar smokva maslina. Pored njih je tu prerađevine od meda, pčelinji proizvodi, vina, mlijeka, ne znam, kućne radinosti i sadnog materijala. Ovdje dolazim već par godina, zaista na jednu od prelijepih manifestacija koja objedinjuje tri kulture, znači maslinu, smokvu i šipak, a igrom slučaja ja imam sve te tri kulture i eto domaćini organizatori zovu me svake godine da dođem i malo upotpunim sadržaj na sajmu i mogu vam reći jako sam zadovoljan sa samim sajmom, organizacijom i svim ljudima u Stocu. Imamo par proizvoda, uglavnom 100 proizvodi koji se s koljena na koljeno prenose, sve su prirodni pripravci, znači bez ikakvih kemikalija. Znači ovo je jedan pripravak od bora, znači sirup od bora za brohit, sasmu i kašalj, uostalom za dišne puteve. Znači melem za opekotne i razne vrste ljekovitih rakija. Sajmo izlažemo sve pčelinje proizvode koji se mogu proizvesti u našem obiteljskom gospodarstvu. Med, pelud, propolis, vosak, mješavine meda, peluda, propolisa, meleme, kreme, od voska svijeće, ruže od voska. Svi posjetitelji u bogatim ponudama sajma moći će uživati do 1.10. Tijekom dana bit će otvorene radionice i gastro ponuda Hercegovine.